Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Situacija u Iranu se ne smiruje. Na udaru iranske vlade sada su se našli oni koji izvještavaju o nemirima. Pristaše poraženog iranskog reformskog kandidata Mir Hussein Mousavija planiraju nove prosvjede za danas u najvećim nemirima u Iranu od islamske revolucije 1979. godine. Gospodin Mousavi objavio je izjavu u kojoj poziva svoje sljedbenike da održe mirne prosvjede ili da se sutra okupe u džamijama u čast Iranaca ubijenih u postizbornom nasilju. Skupine koje podržavaju Mir Hussein Mousavija i predsjednika Mahmuda Ahmadinejada jučer su održali suprotstavljene skupove podrške. U međuvremenu, iranske vlasti nastavljaju ograničavati rad stranih izvjestitelja u toj zemlji, zabranjujući rad novinarima, televizijskim kamermanima i fotoreporterima. Pomoćnik američke državne tajnice za europska i eurazijska pitanja Philip Gordon u Kongresu je govorio o europskoj politici nove američke administracije. Članovima Odbora za vanjsku politiku Gordon je rekao da Sjedinjene Države obnavljaju čelnu ulogu na Balkanu. U suradnji s našim europskim partnerima intenziviramo naše odnose s čelnicima u regiji te vršimo pritisak za daljnje reforme koje će pokrenuti njihove države ka europskoj matici, rekao je Gordon. Administracija nastavio je pridaje veliku važnost dovršenju zadatka pune integracije Balkana u euroatlantsku zajednicu. Prema njegovim riječima, ostalo je još dosta posla kako bi se osigurala mirna i prosperitetna budućnost u regiji. Zanimljivo je da u izvješću Filipa Gordona, za razliku od drugih zemalja u regiji, Hrvatska nije pojedinačno izdvojena. Posljedice globalnog zatopljavanja sve će više dolaziti do izražaja ukoliko se ne poduzme brza akcija po ovom pitanju, stoji u novom izvješću administracije predsjednika Obame. Globalno zatopljavanje već je dovelo do obilnih kiša, povećavanja temperatura, povisivanja razine mora, topljenja ledenjaka te promjena tokova rijeka, navodi se u dokumentu Bijele kuće koji je sastavilo više od 30 znanstvenika iz 13 vladinih agencija. Prikazivanjem kompleksnije i mračnije situacije oko klimatskih promjena u zemlji, novi dokument predstavlja zaokret u odnosu na administraciju bivšeg predsjednika Georgea Busha. Američki senatori kritizirali su direktore kompanija koje osiguravaju usluge bežične telefonije zbog njihovih ogromnih profita od tekst poruka. Ove godine u Sjedinjenim Državama bit će poslana 3 bilijuna tekst poruka koje kompanije naplaćuju 20 centi, premda ih njihovo slanje košta 0,3 centa po poruci. Tekst poruke su iznimno male, prijenos jedne minute razgovora putem bežične telefonije zauzima jednako prostora koliko i 600 tekst poruka. Zbog toga su se senatori i aktivisti za prava potrošača okomili na direktore kompanija bežične telefonije koji su višestruko povećali cijene tekst poruka te sada tekst poruke naplaćuju 4 puta više nego prije 4 godine. Celularna industrija uzvraća da su planovi s fiksnom cijenom za neograničeno slanje i primanje tekst poruka koji su najpopularniji pojeftinili u posljednje vrijeme. Tekst poruke naročito su popularne među mladima, stoga ni ne čudi da je 15-godišnja Kate Moore iz Iowa prvak Sjedinjenih Država u pisanju tekst poruka. Na prvenstvu u New Yorku Moore je bila najbolja među 20 natjecatelja, te joj je pripala prva nagrada u iznosu od $50,000. Svi sudionici nadmetanja bili su mlađi od 22 godine. Ne znamo kako bi predsjednik Obama prošao na ovakvom nadmetanju, ali je pokazao da ima vrlo brze reflekse. Tijekom intervjua za televiziju američkog predsjednika ometala je muha koja je u jednom trenutku stala na njega. Predsjednik je nakratko prekinuo intervju, fokusirao se i brzim udarcem ubio muhu, kao što vidimo iz priloženog snimka. Gledali ste Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku, hvala na pozornosti i doviđenja.